Napustio nas je velikan hrvatskog pjesništva, Jakša Fjamengo. Hojsak i Novosel zamijenili svjetske pozornice studijem smijeha. Vojko V kaže može novom autogramu. Šoto voće piva klapa, u to glubo litnje doba. I prolazi ispod skala, i se suši tvoja roba. Jutros u Splitu. U 73. godini života napustio nas je pjesnik, književnik, novinar i akademik Jakša Fjamengo. Bard komiškog, dalmatinskog i hrvatskog pjesništva rođen je u Komiži na otoku Visu 26. studenog 1946. godine. Osnovnu školu polazio je u rodnome gradu, a gimnaziju i pedagošku akademiju u Splitu, gdje je živio od 1962. Od 1965. godine pisao je i objavljivao poeziju, eseje, kritike, scenarije. Godine 1969. postaje član Društva hrvatskih književnika, a 1977. kao pisac ušao je i u stručni žiri Splitskog festivala. On se tu pojavio 80. godine, točno, sa onim nekakvim pjesama. Ja sam bio u žiriju zapravo 3 godine, bili su i drugi poznati pisci, pjesnici i vrlo značajni pjesnici naši, da ih sad ne spominjem. I onda mi je Beppo Mirošević, tadašnji šef festivala, rekao: pa dobro Jakša, sve u redu, ti to sjajno radiš, a koga bi ti pisao? Zašto ne? I onda sam se našao na dno rive, na dno Marmontove, sa Zdenko Runjićem, trebalo jednu pjesmu popraviti, nešto malo intervenirati u nju. I kažem isto Zdenko: pa imaš ti koju pjesmu, daj mi. Pa kažem, ja pišem, mogu ti dati, nije problem. Od kraja 70. godina njegova poezija počinje se uglazbljivati i Jakša Fjamengo postaje nezaobilazna osoba dalmatinske šansonjerske i klapske scene, posebno na festivalima u Omišu i Splitu, za što je dobio 50-ak nagrada. Iako su njegove pjesme otpjevali brojni glazbenici, Oliver Dragojević za Fjamenga je bio poseban. Toliko poseban da je svaku pjesmu pisao kao da će je otpjevati baš on. Od tada pa do danas uglazbljeno je oko 500 Fjamengovih pjesama, od kojih je oko 150 uglazbio Zdenko Runjić. I tako su se mi našli i te su prve pjesme bile i Spomni se vidi Šolta i Ništa nova, ništa nova i Karoca gre i u prolazu i šta se nije bilo, onda se poslije drugi počivali i tako se toga nagomilalo podosta, mene je strah mi reći koliko sam toga sve napisao, ali ja sam uvijek držao da zapravo ako pjevaš pjeva, ako skladate sklada, pa normalno je da pjesnik piše i takve tekstove. Ja to radim, ja radim i neke druge stvari, naravno, radim i to, to je takozvano što bi Arsen morao citirati primjena poezija, ali da se ne odustane od poetskih razloga. Zapravo je svaka ta skladba skladana poezija. Pjesništvo Jakše Fjamenga tematski je bilo vezano za more, kao i život uz njega, a kulturološki je pripadao mediteranskom krugu. Jedan stih je dovoljno, jedna riječ je dovoljno da probudi, da tjene da vare, to šta ne znaš, sjediš ili stojiš ili šetaš na prokurativama u Splitu gdje se održava onaj festival za ove glazbe i vidiš u daljini jedan brod, ono se ne u daljini nego iz luke, ispoljava jedan veliki brod sa dosta svjetala. Što je prva asocijacija? Amarkord. Onaj brod koji mještani, koji seljani u Italiji, dakle u Fellini u tom filmu, idu sačekati na pučini i pozdraviti ga. I zaspuda kako je taj brod kasni ili brod prođe kasni. Ali ta svjetla i taj odlazak u daljinu, ja sam njime takvim brodovima često odlazio u Italiju, dovoljno su bili da se napiše pjesma Produži lažo, odnesi svjetla i tako dalje i tako dalje. Napisao je veliki broj knjiga poezije, dobitnik je brojnih nagrada i državnih priznanja, a od 2014. godine redoviti je član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Njegove pjesme pjevala su najveća imena hrvatske glazbene scene, a ova legenda dalmatinske pjesme dobitnik je glazbene nagrade Porin 2002. i 2007. godine, te Porina za životno djelo koji mu je dodijeljen ove godine. Budi dobra, lijepo sanjaj.
Svjetski priznati duo Hojsak i Novo Selo održao je koncert u zagrebačkom studiju Smijeha. Iako su im uobičajene pozornice one svjetskih koncertnih dvorana, duo je odlučio svojim obožavateljima pokloniti intiman koncert, kojim je najavio novu i neobičnu suradnju. Izvorno smo jazz glazbenici i odrasli smo biti svirajući po klubovima, ali evo, kad smo se spojili, život nas je odveo po cijeloj planeti i doslovno sviramo većinom samo velike pozornice i odlučili smo našim fanovima, našoj publici pokloniti jedan intiman koncert samo za 80 gledatelja i slušatelja i moram reći da su ulaznice otišle već za nekoliko dana, jako smo sretni. Evo, ja bih ovim putem se također htio bi se zahvaliti CMC-u koji nam je bio praktički evo, medijski pokrovitelj kroz za najavu ovog koncerta i hvala cijeloj ekipi CMC-a i Croatia Records što nas tako vjerno prate. Započevši koncert Gibonijevom pjesmom Žeđam, duo je u dva seta odsvirao svoje najpoznatije autorske skladbe kao i tradicionalne pjesme u njihovim originalnim aranžmanima, te skladbe s posljednjeg albuma Perle. Mi smo večeras htjeli napraviti jedan mali presjek svega onoga što smo napravili u posljednje tri godine, tako da evo tu su zaista evo, i znači od Gibinih obrada do nekih naših tradicionalnih obrada pa evo i do naših nekih autorskih dijela. Tako da evo htjeli smo nekako sve to skupiti u jedno i evo napravili smo dva seta nekako gemišta svega toga i evo ljudi su super reagirali tako da to nam je jako drago. 2018. godina je na samome kraju, a Hojsak i Novo Sel zacijelo će ju pamtiti po suradnji sa Zlatenom Stipišićem Gibonijem. Rezultat je suradnji album Perle, koji sadrži 9 Gibonijevih pjesama obojenih kontrabasom i tamburom. 2018. je cijela u znaku Gibonije jer smo već od siječnja radili na albumu Perle koji je izašao 27.7. Naš prvi single i spot sa Gibonijem Hodaj koji je izašao u lipnju. I nekako cijela ta godina se veže u Žibu i ne znam šta bi još spomenuo, na primjer osim da smo bili u Americi na turneji, ali čak smo u Americi svirali Žibu jer smo bili baš u tom džiru. Nakon svirke, druženja s publikom te malih poklončića, Duo je otkrio ekskluzivnu vijest. Nije studio Smijeha slučajno odabran za večerašnju svirku. Naime, mi smo vrlo sretni što možemo objaviti da krećemo u jednu potpuno za nas novu, a i za druge, potpuno novu suradnju, naime radi se o suradnji sa Marinom Orsag, našom vrhunskom stand-up komičarkom koja je naš večerašnji gost i odlučili smo skupa ući u jednu, teško je to zapravo nazvati, to nije ni opereta, ni musical, nije ni predstava, to je jednostavno spoj stand-up komedije i njihove improvizacije i naše glazbene improvizacije. Evo već smo cijela ta predstava, nazovemo, zvaće se Undercover. Prve probe za ovaj glazbeno-komičarski spektakl su u tijeku, a premijera se očekuje za ožujak 2019. godine. Da bi publika znala kako će to sve izgledati, Marina Orsag pridružila se dečkima na pozornici i premijerno s njima otpjevala par pjesama. Sad, nakon suradnje sa Filharmonijom, sa Tamburaškom HRT-a, sa Stefanovskim, sa Džibom, sada smo totalno odletili u jedne kazališne vode i moram reći da je to nama stvarno jedan veliki izazov gdje moramo pratiti kako gledatelj rulja reagira i nadam se da će biti super. 13 godina se bavim stand-up komedijom, ovo nikad u životu nisam radila. Volim se zafrkavati sa pjesmom na pozornici, ali realno oni su vrhunski muzičari i sad ću ja tu među njime kao kod dete kreten, ali dobro, okej, bože moj, ako oni misle da je to budućnost, evo, igrat ćemo se malo pa ćemo vidjeti šta će nastati od svega toga. Kao što je već najavljeno, iduća godina za ovaj duo donosi nadasve zanimljivu suradnju, protkanu zabavom i smijehom, ali i mnoštvo koncerata među kojima se svakako ističe turneja po Americi. Jedno je sigurno, 2019. će definitivno biti u znaku dua Hojsak i Novo Sel i u znaku spoja glazbe i komedije. Posljednji dan stare te prve dane nove 2019. godine provešćemo uz autogram, čiji je gost Vojko V. Vojko je rekao može, pa smo mu postavili nekoliko pitanja. Vojko, mogu li te nešto pitati? Može, ali imaš samo minutu. Na skali od 1 do 10, kojem broju odgovara tvoje sadašnje raspoloženje? 10. Otkri nam nešto o sebi što nitko ne zna. Glup sam. Što si jutros prvo pomislio nakon buđenja? Gladan sam. Opiši svoj prvi nastup u 3 riječi. Smeće. Smeće, smeće. Omiljeni pjevač, pjevačica ili grupa iz djetinjstva? Ghostface Killer. Da možeš putovati kroz vrijeme, u koje bi doba otišao? Sada. Što bi ponio sa sobom na put u svemir? Ne znam, Elon Muska.
U kojem glazbenom žanru se nikako ne vidiš? Hip-hopu. Što prvo primjećuješ na ljudima koje upoznaješ? Nokte. Što bi učinio s dobitkom na lotu? Kupio bi studio, bolji. Što si po horoskopu? Jarac. Pokaži nam svoj najbolji plesni pokret. Neću. Da možeš zadržati samo jednu stvar od svega što imaš, što bi to bilo? Mobitel. Otkrij nam dvije stvari bez kojih ne bi mogao živjeti. Voda i kisik. Gdje se vidiš za 10 godina? Što nam je sve Vojko otkrio o sebi i glazbi koju stvara, doznajte idući tjedan u novom autogramu.